večer, dragi mladi, i dobrodošli na rođendanski susret hrvatskog nadzemlja. Naime, hrvatsko nadzemlje ovaj mjesec obilježava 13 godina svog postojanja. I u skladu s time, odlučili smo da tema večerašnjeg susreta bude egzorcizam. Gost predavač je Don Ivan Terze, a susret će animirati Vis Agnus Smrtojaka. Sada slijedi pjesma, a vi se udobno smjestite i uživajte. Dobro večer, dragi mladi, i dobrodošli na još jedan susret hrvatskog nadzemlja. I to ne bilo kakav susret, rođendanski susret. Sretan rođendan nam, sretan sretan rođendan nadzemlje, sretan rođendan nam.
večerašnjoj temi ste sigurno čuli preko svjetski poznatih filmova. I to kakvih? Egzorcist. Egzorcist 2, Egzorcist 3, Povratak egzorcista, Egzorcist uzvraća udarac, Egzorcist nove generacije. Dobro je bilo, shvatili smo. Večerašnja tema je egzorcizam. Tan, tan, tan! Ali ne trebaš se bojati toga. Znači, to nije ništa uopće strašno. Ja se tog uopće ne bojim. Znači, ja se sjećam, kad sam ja bio mali, to je bilo... Znači, ja sam te filmove o egzorcizmu, to sam... Gutao sam kao ti... Tko nije platio parking, pa je vrag došao na naplatu? Tko misli da Uskrs pada na petak 13? Tko vas je nagovorio da pojedete odrezak prošli petak? Koga plišani Medo brani od demona? Tko kao mali nije smio zaspati od krivenih nogu? Je li Dante jedini prošao sve krugove pakla? Đavao koji je lukav, uvijek se služi prijevarom. A najveća prevara koju je đavao ikada pokušao izvesti jeste da uvjeri ljude da ne postoji. No dobro. U redu, sad možemo poslušati još jednu pjesmu, a nakon toga slijedi skeč. Uživajte.
Da, da, gotovo je. Korizma je počela. Ja sam se odrekao pretjerivanja u pokorama. A mislim da je to dobar početak. Hvaljen Isuse Marija Župniće. Imam problem, potrebna mi je pomoć. Može, dogovoreno. Ajde, čujemo se sutra. Boži blagoslov. Izvolite sjesti. Što se dogodilo? Čer mi je opsjednuta, mislim da je potreban egzorcizam. Zašto mislite da vam je kćer opsjednuta? Pa, ne znam uopće odakle da počnem. Znači, ona više uopće s ukućanima ne komunicira. Zatvara se u svoju sobu, ne priča, ništa. Zar vi mislite da to radi opsjednuće? Pa dijete vam je u pubertetu. Pa to je normalno da ima averziju prema roditeljima, da se zatvara u svoj svijet. Ma je, ali svaki put kad želi nešto reći, stano je, drhtio je glas. I ruka ovako. Očito ima neki problem u školi, sa prijateljicama. Uzrok tu može biti stres, anksioznost, a bolje znate od mene kakvi su mladi u tim godinama. Ma je, ali više nikakve emocije ne pokazuje. Znači, nije više niti ljuta kad joj kažem da mi treba pomoć u kući, da treba usisat kuću, da treba iznijeti smeće. Ništa. Znači, ništa. I stalno je zamišljena. Ima taj neki tupi pogled. Možda jednostavno samo želi biti sama. Vidite, mnogi mladi uđu u tu fazu da se zatvore u sebe, zato jer se boje pokazati vlastitu ranjivost. Razumijete? Ma je, razumijem ja to sve. Ali mislim da nije u pitanju ranjivost. Jer ja ne znam kako objasniti sva ta buđenja toko noći, lupanje glavom u zid i samo ozljeđivanje Župniće. Pa ona je sebi na nozi pentagon urezala. Mislite pentagram? Da, pentagram, pardon. Ovako, ako su tako ozbiljni kao što ste mi sad pisali, ja bih vam savjetovao da potražite medicinsku pomoć. Sad govorim kao psiholog, jer to i jesam, ne kao župnik. Znači, ja sad vas tu ne želim plašiti, ali možda postoji neka mogućnost da ima oblik depresije. Može imati više dijagnoza. Naprimjer, neki oblik anksioznosti, ADHD-a. Ma kakva depresija, župniće, kakva anksioznost? Zar ni u crkvi više nitko ne vjeruje u nadnaravno? U svakom slučaju, to je potrebno što prije dijagnosticirati da znate pružiti adekvatnu terapiju. Pa možda čak i lijekovima ako je potrebno. Sad moram ići stvarno. Vi bi moju ćer na lijekove! A bolje vam je i to nego da je opsjednuta, vjerujte mi. Vi ne znate o čemu pričate. To nije za zezanje. To su ozbiljne i opasne stvari. Nije to za zezanje, župniće. Ja vrlo dobro znam o čemu ja pričam. Ona vrišti kad za nju blagoslovljenom vodom poliva. Vjerojatno misli da je se rugate, pa zato izvodi takve scene. A nisu to scene. Znači, to su nekontrolirana vrištanja, bacanja, urlici, neki vriskovi. Dopustite da vas ovdje zaustavim. Neki dan sam bio u kafiću. Vidio sam jedno dijete. Očito je bilo mentalno bolesno. Tamo su bili i roditelji. Ono je stalno vrištalo, roditelji su ga morali stalno stišavati. To se događa često. Sad vas molim. Nije moja ćer mentalno bolesna. Niti je poremećena. Možete li me razumjeti da sam ja samo majka koja želi pomoći svome djetetu? Pa zar mene niko ne razumije? Razumijem, jesmo li mi sad gotovi? Mene niko ne razumije. Prije 17 godina suprug i ja smo imali obiteljsku tragediju. Ja sam imala spontani pobačaj. Meni je žao što ste prošli kroz to. Ali kakve sad to ima veze s bilo čim o čemu smo mi pričali? Ali kako je moja kćer znala za to, ako ni ja ni muž nikad nikome o tome ništa pričali nismo? Kako mi može reći da moje dijete Bog mrzi? Da moje dijete u paklu gori? To je zato, gospođo, jer to nije govorila vaša kćer. O čemu sad ti govoriš? A šta radiš? Zovem biskupa. Eto ga na. Pa dobro, što će biti sad sa mojom kćeri? Ne brinite se, gospođo. Poslat ćemo je na vijeće za ispitivanje opsjednuća. On će znati šta treba dalje učiniti. Kako sad vijeće? Ne brinite se, sve ćemo mu objasniti. Bogu hvala. Na ova i sva ostala pitanja koja lede krv u živama, večeras će nam odgovoriti naš gost predavač, Don Ivan Terze. Halo, preuzvišeni, imamo slučaj.
Hvaljen Isus i Marija. Evo, započet ćemo večeras ovo predavanje, ovo razgovor o egzorcizmu sa molitvom u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Zdravo, Mario. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Mario, pomoćnice kršćana, moli za nas. Večerašnja tema je očigledno izazovna i uzbudljiva, što pokazuje veliki broj koliko vas se odazvalo. Pripremajući se za ovu temu, imam jednu knjigu koju, evo, nadam se da nećete imati prilike vidjeti. To se zove Egzorcizmi i druge prošnje. I otvarajući tu knjigu, to jest obrednik iz kojeg se moli egzorcizam, jer egzorcizam je jedan liturgijski čin, pronašao sam jedan mali papirić od prije 4-5 godina kad sam na Kmanu imao isto ovu temu vjeronauk za mlade. I prvi papirić koji se unutra nalazio jest bio: kako vi koji niste nikad sudjelovali na egzorcizmu pričate o tome činu. Evo, krenut ću s tim da odmah razjasnimo situaciju. Ja nemam osobnih iskustava, jesam svećenik, ali samog svećanog čina egzorcizma, kako se on izvodi i kako se on odvija, ja osobno nemam nekih velikih iskustava. Zašto vam onda o tome govorim? Pa vrlo jednostavno, zato što sam svećenik, zato što sam kršten. Ja vjerujem da ova tema kao takva svakog od vas, bez obzira gdje ste, što radite, čime se bavite, treba zanimati. I večeras ćemo, ja vjerujem, evo, saznati one informacije koje će nam biti potrebne i mogu nam pomoći da se zaštitimo od zloga. Mislio sam to reći na sredini predavanja, ali ono što vam kao svećenik iz svog svakodnevnog rada mogu posvjedočiti jest da đavao postoji i da sam ga susreo. Postoji jedna knjiga koja se zove Bog postoji, ja sam ga susreo. Ja vam mogu isto tako posvjedočiti da đavao je stvaran, da postoji. Danas u svijetu u kojem živimo, pogotovo na našem kontinentu Europi, postoji jedna tendencija izbaciti nadnaravno samo ono što svom glavom možemo dokučiti, sa znanošću koju nam je Bog dao, evo, to postoji. Jednostavno, čudesa se danas događaju u Južnoj Americi, događaju se još više u Africi i u Aziji. Zašto? Zato što evropski čovjek je potpuno izgubio osjećaj nadnaravnoga. I kako smo izgubili osjećaj toga? Jednostavno, ne vjerujemo. Evo, i u evanđeljima koje smo čuli, koje ćemo čuti sljedeću nedjelju, Isus čini čudo ispred Židova, ozdravlja slijepca i ti ljudi vide to čudo, da čovjek kojeg su godinama vidjeli da je slijep je ozdravio i kažu: od đavla je to, nije moguće da je ovaj ozdravio. Pored zdravih očiju ne vide. Mi, evropski ljudi, smo obolili. Obolili smo i prva stvar koju smo čuli u skeču jest da mnogi danas ne vjeruju da đavao, sotona, zlo postoji. Ono postoji, prisutno je u svijetu, ali ima sve granice, ograničenosti i kao svi mi, on je samo stvorenje. Zašto je važno reći da je đavao stvorenje? Zato što nema mogućnosti da je on pobjedi Boga. Mnogi danas žele prikazati u različitim svojim teorijama da postoji u svijetu dobro i zlo, ali to nije tako. I u biti priču o egzorcizmu ćemo započeti na taj način da kažemo da je Bog stvorio sve. Sad mi možete postaviti pitanje: ako je Bog stvorio sve, je li Bog stvorio đavla? Kako može Bog stvoriti đavla? Kako Bog može stvoriti nešto što je zlo? Bog stvara savršeno, lijepo, prekrasno, sa svim onim atributima koje Bog i u sebi ima. I Bog stvara dva veličanstvena bića. Stvara čovjeka
na svoju sliku veličanstvenu i stvara anđele, koji nisu, oni su duhovna bića, bestjelesna, i prvo je stvorio anđele. Jedan od najsjajnijih među njima, najbolji, najveći, najljepši, što god hoćete, jedan od tih stvorenja koje je Bog stvorio tako prekrasno i dao im jednu stvar koju mi ljudi ne možemo danas razumjeti, a ta stvar je naša sloboda. I tu se gubimo. Stvarajući anđele i ljude, Bog je dao jednima i drugima slobodu. Slobodu da odaberu biti loši. Da se odmahnu od Boga. I to je ono što mi možda u našoj ograničenosti ne možemo razumjeti. Da čovjek, da je Bog toliko velik i da je toliko stvorio prekrasno čovjeka da mu je dao tu slobodu i da tog Boga ne prihvati. I na početku, prije nego što je čovjek stvoren, jedan od tih najljepših i najvećih je htio biti poput Boga. Htio je biti na mjestu Boga. I pobunio se. I nastala je pobuna. Nastala je pobuna i rat na nebu, gdje Lucifer sa svojim palim anđelima kreće u bitku protiv Boga. I tada dolazi sveti Mihajl Arkanđel i vojske anđela, u kojoj bi isto bilo zanimljivo da nadzemlje napravi jednu temu o anđelima, o 9 korova anđelskih koji postoje, i Lucifer je pobjeđen. I on je poražen. U židovskoj tradiciji, to jest u kršćanskoj tradiciji, nalazimo na jednom mjestu nekakve intuicije da kad je Bog na jedan način, kad dolazi, evo, sama ideja trojedinog Boga i da je Bog je Bog Otac i Bog Sin i Bog Duh Sveti, Lucifer ne može prihvatiti ideju da Bog bude i Bogo čovjek. Evo, to su sad možda pomalo i teške teme za razmišljanje i za studiranje. I uglavnom, Lucifer je otpao, oni njegovi anđeli u biti imaju jednu temeljnu stvar u sebi, a to je da mrze Boga. Oni jednostavno mrze Boga. I to zato što se u vječnosti su, oni nemaju mogućnosti da se maknu iz toga. I oni su zahvaćeni tom mržnjom i samo ih to drži. I sve što rade, rade zato što jednostavno mrze Boga. U Starom Zavjetu imamo na više mjesta gdje se spominje zlo, gdje se spominje Sotona. Sotona se spominje u knjizi o Jobu. Vidite, u jednom trenutku vidimo ko je Bog, a ko je Sotona, jedno stvorenje. Bog sazove sve oko sebe i među njima je Satan, Sotona, koji dolaze i muče Joba i tako dalje. To možete pročitati. U Novom Zavjetu Isus Krist susreće zlo više puta, istjeruje to zlo, i različite su manifestacije koje mi danas i vidimo i na jedan način su, ponavljaju se po istom obrascu i danas kao što je to bilo prije 2000 godina. Isus susreće onog čovjeka koji je živio u grobovima. Iz njega istjera legije i oni završe u svinjama, svinje završe u moru. Isus susreće u Kafarnaumu onoga koji se baca u vatru. I na više mjesta, sad možemo cijelo skoro evanđelje obrađivati, Isus susreće ljude koji su imali imali nečistog ili zlog duha. To su razlike koje evo se spominju u evanđelju. Kroz povijest crkva je uvijek prakticirala egzorcizam. Isus stavlja zadaću svojima da idu po svijetu, navješćuju evanđelje, da ozdravljaju bolesne, da pomažu siromašnima i da istjeruju zloduhe. I to je zadaća koja je postavljena svim kršćanima. Evo, dragi prijatelji, ovdje večeras svi okupljeni. Ja iskreno ne vjerujem da postoje vjernici druge lige i vjernici prve lige. To jest oni koji su Isusa poznavali i u Isusovo vrijeme živjeli, oni su mogli ozdravljati bolesne, mogli su istjerivati zloduhe, mogli su navještati evanđelje, činiti čudesa, a isto su ljudi i grešni ljudi poput nas i mi 2000 godina nakon, kao da smo vjernici, to jest kršćani druge lige. Mi sve to ne možemo raditi, to jest kad radimo, to nazivamo uistinu
evo, nekim velikim čudesima. Problematično je to. Evo i nama pitanje, zašto su oni oko 100. godine, 200. godine to radili, a mi danas ne radimo? I možda je pravo pitanje nama vjernicima, zašto to ne radimo? Jesmo li uistinu poprimili taj osjećaj da nema Boga, ili u ovome svijetu u kojem živimo, to je svijet živi kao da Boga nema, dovoljno se osvrnuti oko nas. I da smo u tom svijetu i mi poprimili te stvari i tako živimo. Zlo postoji. I u svom svećeničkoj službi susreo sam ljude koji imaju problema sa različitim situacijama. I sad ćemo na jedan način proći načine kako zlo djeluje, kako se manifestira, i onda ćemo pri kraju ovog današnjeg predavanja u biti se dotaknuti teme koja je egzorcizam. Rekao sam da je egzorcizam jedan liturgijski čin. On ima svoj početak i ima svoj završetak. O ovoj temi se malo govori i vjerovatno zato smo večeras u velikom broju, zato što se očekuje neki spektakl. O samom činu egzorcizma nije dobro pričati. Nije dobro prepričavati. Nije dobro prepričavati događaje. Iako imate u raznim knjigama od velikih egzorcista opisane situacije. Ali zašto nije dobro pričati o tome? Iz razloga što imamo osobe, konkretne osobe. Evo ja jednu stvar koju sam vidio. Vidio sam uistinu da osoba pati. I sad prepričavati od te situacije, kao da još jedan put mi, tu osobu koja je prošla svoju određenu muku, vidjet ćemo zašto, kako može biti ta situacija, kao da i mi, ne da se naslađujemo, nego kao da nismo je pustili u miru, nego još uvijek razvlačimo te situacije. Ima priča, poznate su priče i sa molitava, i sa egzorcizama, i kako zlo može djelovati. Ali u istinu, to je spektakl. I uvijek, molim vas, kad govorite o ovoj temi, uvijek imajte ispred sebe osobu. Osoba je važna. Osoba koja ima poteškoće. Osoba koja fizički pati. Zlo djeluje. Sotona djeluje na redovan način i na izvanredan način. Redovan je način onaj kojemu smo podvrgnuti svi mi. To su vam napasti. Sotona djeluje redovno u svijetu kroz napasti. A, ko te je natjerao da pojedeš prošli petak meso? Ili koliko puta ste čuli u obiteljima, ja sam čuo u svojoj, ono, da dođe neko ili komentira prijatelj ili neko obitelj, ono, kada me džava natanta? Koliko puta ste to čuli? Da, to je napast. To je redovno djelovanje Sotone. Redovno djelovanje Sotone u svijetu. Zašto? Zato što Sotona radi sve da budemo nesretni. Da budemo nesretni. Drugo je izvanredno. Izvanredno djelovanje ne manifestira se u sviju, nego u nekih drugih određenih ljudi. I ta izvanredna mogu biti podijeljena na više dijelova, ja ću iznijeti tri. Mogu biti fizičke patnje. Izvanredno djelovanje Sotone, fizičke patnje. Koje? Udarci, ugri, da te ugrize, da te bičuje, maltretira, fizički zlostavlja. U crkvi poznajemo takve slučajeve, poznajemo i dovoljno pogledati neke filmove o velikim svecima. Znamo da je sveti Padre Pio trpio po noći doslovno udarce i bičevanje od Sotone. Sveti Ivan Bosko isto tako. Možemo ići dalje i dalje spominjući brojne svece koji su imali evo takve manifestacije fizičke patnje koje je Sotona prouzrokovala. U tim slučajima nema potrebe za egzorcizmom. Zašto? Zato što su to izvanjske stvari. Osoba pati izvanjske udarce, nema ništa unutar nje. I onda nema nikakve potrebe da se mole ikakve molitve. Ovo je prikazano u velikih, i vidimo u velikih svetaca. Drugo što imamo, imamo demonsku opsjednuće. Evo, opsjednuće, kad se događa u jako malom broju ljudi, ja ću vam reći da jako, jako mali broj ljudi je opsjednut. Jako, jako mali broj. I mnoge stvari koje možete pronaći na internetu, na YouTube-u, možete pronaći nekakve evo, situacije koje su se dogodile. Jako mali je broj opsjednuća.
Sve ostalo su neke druge situacije, ili naše rane koje su progovorile, ili negdje možda čak i bolesti i neke situacije koje, evo, nećemo dalje nabrajati, ali nisu opsjednuća. I treća stvar koju ću reći je demonsko uznemiravanje. To je možda jedan fenomen koji je možda malo i širi, koji je moguće da je neko od vas imao takva iskustva, a to je vezano uz lupanje prozora, uz premještanje stvari, uz vrata, čujem glasove i tako dalje. Evo, ja sam imao osobno iskustva gdje su određeni studenti u noći čuli na jednom prostoru da netko hoda. I oni su se spustili i u mraku su čuli još više da netko hoda i lupa vratima i ono u poruci piše, ali mi ne znamo odakle to dolazi. Mi smo bili dolje u tom hodniku, ali ne znamo odakle to dolazi. Jer to su određeni fenomeni koje spadaju pod izvanredno djelovanje Sotone. Ono što mi je jako važno napomenuti u ovome kad govorimo o egzorcizmu, o opsjednućima i bilo kakvim drugim situacijama, tu nema govora da je tu Sotona ono što može napraviti, može napasti i uzeti samo ljudsko tijelo. Nikad ne govorimo o duši. A zašto sve to Sotona radi? Zato što želi čovjekovu dušu. I sve što čini, želi doći do čovjekove duše. U trenutku opsjednuća čovjek nije gospodar svoga tijela. I tu vidite brojne, govorit ćemo o manifestacijama, šta se događa, ali evo, čovjek nije gospodar svoga tijela. To isto mogu biti trenutna, a mogu biti malo duža razdoblja u kojima zlo djeluje uzimajući ljudsko tijelo. Čovjek u tom trenutku može biti da je svjestan svega što se događa, svjestan je da ne kontrolira svoje tijelo i da ne može ništa napraviti, a ima osoba koja u trenutku prestanu biti svjesne, Sotona govori ili radi ili manifestira se kod njih i u jednom trenutku kad se vrate, one ničega se ne sjećaju što se dogodilo u tom razdoblju. Koje su stvari koje se događaju kod opsjednutih osoba? Promjena osobnosti. I to su neke stvari koje možemo možda prepoznati da osoba ima ozbiljnih problema. Promjena osobnosti. Kad djevojka počne govoriti muškim glasom. Kada mladić počne govoriti nekim drugim glasom ili počne govoriti jezike i počne govoriti stare jezike koji su izumrli, jezike koje možemo sa sigurnošću reći da ta osoba ih ne poznaje. Isto tako dolazi do promjene izraza lica. Oči, zatežu se mišići. Promjena je ponašanja. Ponašanje koje bude vulgarno. Ima određene seksualne tendencije u određenom situaciji. Dolazi do psovanja svetaca, psovanja i bogohuljenja, razne stvari koje se govore. I onda dolazi još do drugih fenomena, kao što su nadnaravna snaga, i to zbilja je možda ono što bi nas u ovom trenutku i najviše uplašilo, da, na primjer, djevojka od 50 kila uzme plupu iz crkve i gurne 10 redova. Da osoba počne izbacivati iz sebe metalne, primjerice, čavle. I to, evo, to su određeni fenomeni koji se javljaju u osoba koji imaju ozbiljne probleme. To nadnaravna snaga je možda nekad praćena i sa levitacijom. Osoba uistinu se nađe, kad nađete se pred takvim fenomenima, evo, blokirani. Jednostavno, većina se ljudi prepadne. U mnogim egzorcizmima, egzorcisti su imali pomoć određenih ljudi koji bi po 5-6 mladića jakih držalo osobu od 30, 40, 50, 60 kilograma i ne bi je uspjeli držati. I to su ti neki fenomeni koje prate osobe koje su opsjednute. Možemo pitati zašto opsjednuće?
ovo su žrtve. 70. godina u Njemačkoj jedna od najpoznatijih slučajeva bila jedna djevojka od svojih 16 godina koja je, evo imate knjige u kršćanskim knjižarama, možete ih naći, ona je bila opsjednuta i taj slučaj nije baš dobro ni završio. Prva stvar zbog kojeg netko može biti žrtva zla, nije loš mikrofon, nego Božje dopuštenje. Koliko god nama bilo to teško za shvatiti, prva stvar zbog kojeg neko može biti opsjednut jest zato što je Bog u svojoj providnosti to dopustio. I to je dopustio nikad bez dopuštenja te osobe. U jednom trenutku, ako se dobro sjećamo, čitao sam tu knjigu prije 30 godina, moram vam priznati da je ta knjiga, mislim da je izdala jedna izdavačka kuća katolička iz Slavonije, ona je stala, ja sam imao 10 godina. Oni su tako potresne fotografije da kao dijete nisam mogao otvoriti taj dio gdje su fotografije. I u jednom trenutku Bog pita tu djevojčicu želi li, to jest, želi li, je li spremna patiti zbog grijeha ljudi ili duša u čistilištu. I ta djevojčica pristaje na to. Pristaje na patnju. To je jedan misterij. Misterij same patnje je nešto što mi ljudi jako teško danas možemo razumjeti. Ako se sjećate prije nekoliko godina, ja mislim da baš ovdje na ovoj pozornici je bio čovjek iz Italije, isto izašla knjiga, koji je bio opsjednut sa legijama. Legije u rimskom sustavu vojske, zna se koliko je bilo vojnika. On kaže da ima toliko i toliko legija demona u sebi. On je kao dijete bio izvrgnut tome. I u biti, uz Božje dopuštenje, idemo na drugu stvar, to je magijsko djelovanje. I upravo to sam htio spomenuti, to čovjeka koji je kao dijete bio izvrgnut magijskom djelovanju. Uzmite knjigu, čitajte, čovjek još živ, mislim da je možda 50 godina. Dugo godina se borio sa tim. Prijateljica njegove mame je za osvetu, jer je smatrala da je mama njegova nju nešto zakinula, uzela njega, odvela ga na jednu sotonističku seansu, dala mu da popije određeno sredstvo na toj crnoj misi. I taj mladić, to dijete, je imao određene fenomene koji su ga pratili cijeli život. Koje? Kaže on, uvijek bolestan, nikad bolestan. Uvijek neke alergije, neke prehlade, uvijek na rubu, nikad bolestan. Uvijek jedinice, nikad nisam pao školu. Uvijek jedan, ne mogu učiti, ne mogu ništa. I tek je problem svoj ustanovio kad se oženio i kad je otišao sa svojom suprugom u samostan na neki zaručnički ili tečaj za mladenice i tad je vidio da ima poteškoće. I zamislite, magijsko djelovanje, nakon 20 godina od trenutka kad je dijete, neću vam govoriti sadržaj jer je mučan, što su mu dali da popije, on je nakon 20 godina izbacio isti sadržaj onoga što su mu dali kad je bio dijete. Postavlja se pitanje kako Bog može dopustiti djetetu da pati. Evo, to su fenomeni i to je možda jedan teška tema koju ljudi mogu razumjeti smisao patnje i zašto se neke stvari događaju u svijetu, ali možemo reći da se događaju zato što nam je Bog dao slobodu. Treća stvar, zbog koje ljudi mogu biti opsjednuti, rekao sam, Bog može dopustiti, može nam neko baciti uroke, može nas neko čarati, vudu lutke, vračevi, šamani. Jedan podatak ću vam reći. Evo, pratili smo, je li Hajduk prošao? E. Postoji podatak da svaki klub u Engleskoj prvoj ligi ima zaposlenog na platnoj listi vrača. Ima zaposlenog vrača. Ne znam jeste li, ima sportaša i sportašica među vama. Jeste li kad ušli u slačionicu da vas je uhvatila jeza? Jeste li kad došli u prostor u kojem se niste dobro i ugodno osjećali? Jeste li kad sjedili sa svojim suigračem i niste se razumjeli? Kao da vas se nešto dogodilo. Šta nam je danas? Ništa ne ide. Stoji trener i ne može ništa objasniti. Šta nam se dogodilo? Da.
postoje vračevi koji čaraju, bacaju uroke na ljude, na daljinu i na prostor u kojem će oni boraviti. Jednom zgodom sam došao u blagoslov jednog stana i govori meni jedna djevojka, govori, ja ne mogu spavati ovdje. Ja govorim, a gdje, šta je se događa? Ma ne mogu doći to u moju sobu dobro poškropiti. Ja ušao u sobu, crni zidovi, ljubičasti ovi poplun. Ja govorim, pa ne može niko ovdje spavati. I na istinu, ali kad sam ušao u tu sobu, jeza, to nije bilo toliko strašno. Jesu svi zidovi bili crni, ali doslovno svi. Ali je bila jeza u toj sobi. Zašto? Zato što treća stvar zbog koje možemo biti osjednuti jesu teški grijesi. Naši teški grijesi. I tu ću napraviti jednu stvar. Židovi su imali u svojoj povijesti jednu od najsramotnijih priča. Priča koja se vezuje uz Gehenu. Gehena je dan danas polje livada skoro u centru Jeruzalema neizgrađen. U Isusovo vrijeme Isus spominje da je tamo bila vječna vatra i da su nam donosili smeće. Znate zašto je sramotno? Zato što su oni u jednom dijelu kratkom, jako kratkom svoje povijesti na toj Geheni, na toj livadi sagradili hram Bogu Molohu. I tamo su kao nikad u povijesti to Židovi nisu radili. Jahve Bog nikad nije tražio ljudsku žrtvu. Ali Židovi, kad su se okrenuli od Boga, su žrtvovali svoje prvorođence, ubijali djecu, davajući im tome Bogu. Na tom mjestu. Lažni Bog. Ja ću samo reći koliko danas postoji klinika Boga Moloka u kojima se za blagoslov, za sreću, za bolju budućnost ubijaju djeca. I postoje danas u nekim situacijama neki slučajevi i tata i mama djece koja su ubijena, kojima je trebala molitva oslobođenja da bi dobili, povratili mir koji su izgubili ubijanjem svog djeteta. Teški grijesi, idemo dalje, sotonizam, pristupanje sotonskoj sekti. Ja mislim da je fra Mario Knezović rekao ovaj podatak, nemojte me hvatati za riječ, mislim da ga je čak ovdje izgovorio na jednom gostovanju. U Hrvatskoj ima 3000 svećenika. Znate koliko ima vračeva? Šta mislite koliko ima vračeva? Katolički svećenika 3000. Oko 10.000 registriranih koji plaćaju porez vračeva, šamana, čitača budućnosti, katolički narod hrvatski. Evo, samo pogledajte taj podatak. A ima, doslovno, imate registriranih udruga sotonističkih u Hrvatskoj koji su isto tako registrirane, dobiju novac iz državnog proračuna za svoje projekte. I tko ulazi tu? Pa kad malo pogledate, ulaze mladi ljudi. Znate zašto mladi ulaze? Ulaze oni koji nisu voljeni. Ulaze oni koji su osamljeni. Ja bih sad rekao jedan podatak koji je težak. Pogledajte samo svako malo kad nestane mlada osoba. Kad nestane mlada osoba. Pogledajte samo na nekim marginama naših portala i novina. Nestao 16-godišnjak. Nestala djevojka. Nestao. Jedan rituala koji oni rade uz to prikupljanje osoba koje nisu s nikim u društvu, jest onda dolazi inicijacija. Kad prođu inicijaciju, jedan od zadnjih stupnjeva jest ubojstvo, samo ubojstvo. Gdje oni stanu nasred ceste, obučeni u crno, na mjesto gdje nema svjetla i čekaju kad će ih auto udariti. A ovaj sve ekipa okolo čeka. Postoje, mislim da gore na sjevernoj Hrvatskoj, poznate udruge, grupe, zajednice sotonističke koje djeluju. Mislim da je jedna bila, nemojte me hvatati, je li Crna Zora ili Ruža, ali znam da je bila i neka Zora. Pa, evo, to su oni koji djeluju i koji imaju svoje programe.
Sad ću napraviti isto ovdje jedan malu zagradu. Kako se pričešćujemo? Kako se pričešćujemo? Ja moram reći da mi je ko svećeniku tuga. Ono, ja znam da ljudima različiti smo, nije jednostavno. Nekome je sama činjenica da se mora ustat i doći do svećenika, da ga svi gledaju, ono kroz sredinu crkve, neko je povučen, introvert, nije mu ugodno. Ali kako dolazimo na pričest? Sotonisti jako dobro se odnose prema pričesti. Njima ono najvrijednije. Ukrast posvećenu hostiju je nešto najveće što mogu napraviti. I na crnom tržištu se plaća ogromni novac za to. Za crne mise. Za njihove obrede. I oni se tako ponašaju prema tome. Zlo, kad dođe u situaciju, osoba koja je opsjednuta, ne može stajati na misi u crkvi, može stajati do svet, svet, svet. I u tom trenutku bježi. Ne može. Jednu situaciju sam imao gdje sam vidio da je djevojka koja je pobožno pratila misu do trenutka posvećenja, do onog trenutka kad svećenik položi ruke i kaže tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da postanu tijelo i krv. Ta djevojka koja je bila pobožna do tog trenutka počela vikat, maknite mi ga s očiju, evo ga, stigao je. Vidite kako zlo reagira pred prisutnošću Božjom. A mi? Kako se ponašamo u tim trenucima? Primamo li svetu priče sa dostojanstvom? Jesmo li pripravni za taj trenutak? Zlo jako dobro reagira. Jako dobro reagira. I pokazuje Božju prisutnost. I spomenuo sam zadnju stvar, a to je usamljenost. Do sada postoje čak i osobe koje su postale opsjednute ili imale problema sa zlom zbog dosade ili usamljenosti. Što đavao napada? Napada različita područja naših života, ja ću ih na broj 5. Napada naše zdravlje. Evo, spomenuo sam ovog čovjeka, uvijek bolestan, nikad bolestan. Napada glavu, trbuh i želudac. To su tri točke koje najčešće egzorcisti spominju kao područja koje đavao napada i gdje ne boravi on u tim dijelovima, ali evo, napada ih. Druga stvar, područje mog zdravlja, ne želim učiti, ne da mi se, nije to baš ono kad ste lini, kad ste, nego doslovno kad imamo problema sa određenim zlodusima. Druga stvar što napada naše emocije, nervoza, prekidi veza, prekidi prijateljstava. Jeste li kad doživjeli da u društvo, evo, 5-6 prijatelja, 3-4 cure, neko ima neke cure, neko nema i onda zadnji dobi, nađe curu i dođe ta djevojka u društvo i to društvo se raspadne. Zašto se raspadne? Raspadne se zbog prisutnosti te osobe. Čitajte što je zloduh Izabele i ko ide iza nje. Čitajte kako se raspadaju prijateljstva, društva, zajednice i grupe zbog prisutnosti zloduha koji razara te stvari. Treća stvar je poslovi. Radimo ko ludi, sve dobro ide, nikad ništa da stvorimo. Sotona napada moje poslove. Ne mogu se zaposliti, nikako se. Sve normalno, ma super sam, ne mogu se zaposliti. Napada četvrtu stvar, osobito mlade ljude. Evo, mlade ljude koji su vjernici, koji prakticiraju vjeru. Teško zlo može napast preko grijeha određenog. Svi kad sagriješe, znaju da su sagriješili. Treba se ići spovjediti. Ali napada tako da vam kaže da to što radite nema smisla. Nema smisla se boriti, nema smisla ustrajati. I šta vam se dogodi? Dogodi se u jednom trenutku kad želite promijeniti svoj život, da vam bude još gore nego kad ste griješili. Zašto? Pa zato što te zlo želi tvoju dušu, želi da se vratiš. Da se vratiš kod njega. I javlja se zadnja stvar, kod mnogi ljudi javlja se želja za smrću. Evo, to je isto jedan od, i potiče na samoubojstvo. Mislim da sam s vremenom, ne znam koliko je, idem brzo. Ponašanje demona može biti prije egzorcizma, za vrijeme i nakon. Molim vas, prije je jak. I najčešće se ne želi manifestirati kako on nema tjelesnost. On nije tjelesan, on je duh. Njemu je najvažnije saznati ime.
I zato oni često šute, ne žele reći svoje ime, ne žele reći tko su, lažu. A jer dobar egzorcist, iskusan egzorcist, kad sazna ime demona, vrlo brzo ga riješi. I sad jedna stvar koju moram pročitati, zato što ima malo više, stvar je imena. Oni su poredani po hijerarhiji. I to vam ide nekako najjače đavao, najveća zlo je Sotona. Sotona, on je tužitelj, protivnik, klevetnik. On je poput cara, vladara svih demona. Prije se zvao Satanael, a ovo El mu je značilo, znate šta je El Shaddai, to ste čuli pjesmu, Bog visina. Danas aviokompanija koja povezuje Izrael sa Hrvatskom je El Al. Ovaj El je jedan dio koji govori o povezanosti s Bogom, sa višnjim. I Satanael, kad se otpao od Boga, je postao Satan, Sotona. Sotona je najveća i onda iza njega ide Lucifer. Lucifer je podložan Sotoni. Poslije toga ide Belzebul. Protiv njega se Bala borio Ilija kad je pobio 400 Belzebalovih svećenika na gori Karmel. I onda ide jedna zanimljiva situacija. Jer nedavno sam naručivao igrice za djecu. Igrice. Monopol i ove sve moguće. I jedna firma koja prodaje igrice se zove Asmodej. I meni odmah kad sam uzeo to, kad sam vidio da se firma koja distribuira, proizvodi te igrice, zove tako, sam se sjetio da Asmodej je Sotona. To je zmija s tri glave, bikovskom, ljudskom i jarećom. On je zli demon, a znate gdje unosi nered? Unosi nered u obiteljski život. I to naćete u knjizi o Tobiji. Asmodej, zlodu koji je maltretirao i mučio Tobijinu ženu. I sve dječje igrice koje mi donosimo u kuću su pod tom firmom. Ko će dati ime firmi Sotonsko ako nešto je? Idemo dalje. Među kneževima, kraljevima, oni su postavljeni po hijerarhiji, imamo i pan, pa evo, znamo šta konzumiramo. Imamo nakon toga vojvode, grofove, barune, vitezove i to su sve, oni su svi ti zlodusi koji imaju svoje imena i koji su se manifestirali. Znate dakle, znamo i njihova imena, jer su se očitovali prilikom egzorcizama. I egzorcisti su zapisali, ima i toliko, i toliko, i toliko. Postoje neki koji se manifestiraju u egzorcizmu po zjenicama. Ako je zjenica oka prilikom egzorcizma usmjerena prema gore, to su škorpioni, oni koji su dole su zmije i točno se može znati obitelj zloduha odakle dolazi. Zmije su oni koji pripadaju Sotoni, a škorpioni su oni koji pripadaju Luciferu. I sad idemo na sami čin i polako idem prema kraju. Što je egzorcizam? Egzorcizam je liturgijski čin koji ne može raditi svak. Prva stvar koja je Sotona se ruga svećeniku kad počne, na primjer, da sad imamo mi ovdje neki slučaj, sad Don Tomo i ja počnemo se mi moliti, ha, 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 u čije ime nas izgoniš? Prvi egzorcist je biskup, nasljednik apostola. On, kako ne može svoju službu vršiti svugdje u svakom trenutku, imenuje posebne svećenike, one koji su uzorna života, koji mole, koji poste, koji su pripremljeni za tu službu, imenuju ih da bi mogli raditi egzorcizme. Postoje neke stvari koje se mogu istjerati samo postonim molitvom. Ispričat ću vam primjer koji je meni moj mentor za diplomsko, koji je bio egzorcist, bio je mladi egzorcist, da vam kažem da prva tri mjeseca nije gasio svjetlo kad je spavao, kad je počeo raditi egzorcizme. Kaže, u jednom trenutku i na jednom mjestu bio 7 dana i molio egzorcizam.
nakon 7 dana je vjerovao da je uspio riješiti. Vraćajući se kući, zvali su ga njegove kolege i kažu, ajde, dolaziš kući, nešto ćemo ti spremiti za pojest. Znamo da si 7 dana molio i postio. I spremio mu ono što on voli, piletinu na neki način. I kad se on vratio kući, najeo, zovu ga iz te kuće gdje je vršio egzorcizna, kažu, vraćajte se, vraćajte se. Ali šta je? Govori, javio nam je da si se najeo piletine i da sad može raditi što hoće. Evo, svećenici koji su pripremljeni, koji poste, mole uzorna života, kreposna života i koji su pripremljeni za to, vrše egzorcizam. I onda, egzorcizam je jedan liturgijski čin koji ima svoju formu. Ono što je još važno, napomenu da postoji mali egzorcizam i veliki. Mali egzorcizam smo svi prošli i on se prolazi u trenutku krštenja. Mi, to jest u naše ime, u svakom trenutku u dijelu krštenja se naši roditelji, kumovi, odriču sotone. I to je mali egzorcizam. Svećani, veliki egzorcizam je ono o čemu bi mi večeras evo, trebali govoriti. I on ima jednu svoju formu. Koja je to forma? Nađe se osoba koja je prošla već određene situacije, bila je kod liječnika, egzorcist uvijek koristi liječnika, rekao sam da je jako mali postotak oni koji su opsjednuti, nađe se stručno mišljenje, postoje ljudi koji u komisiji koji rade na tome i onda kreće, jako se treba paziti na određene geste. Koje su to geste u egzorcizmu koje su važne? Znak križa, polaganje ruku, dah i škropljenje blagoslovljenom vodom. Sami liturgijski čin počinje škropljenje blagoslovljenom vodom. Nakon toga se mole litanije svih svetih. Zašto? Zato što se priziva u pomoć nebeska crkva, nebeski Jeruzalem, svi sveti. Nakon toga egzorcist počne moliti psalme, jedan ili više psalama, i nakon toga se pročita evanđelje, znak prisutnosti Krista, Krista koji je prisutan preko svoje riječi. I onda polaže ruke na osobu koja evo, je opsjednuta, čime zaziva silu Duha Svetoga da đavao iziđe iz njega. I nakon toga se moli apostolsko vjerovanje i obnavlja se obećanje krsne vjere odreknućem od sotone. I onda kreće Očenaš, molitva gospodnja, pokaže se križ da se vidi hoće li osoba reagirati, koji je izvor svakog blagoslova, blagoslovi se križem ta osoba i onda se mole dvije molitve. Moli se prvo molitva kojom se zaziva gospodina. Moli se gospodina da oslobodi tu osobu. Ako je potrebno, nakon toga se moli, to jest u ime Isusovo, izravno se zaklinje đavao da odstupi od osobe. I to se može ponavljati više puta, koliko je potrebno. I nakon toga bi trebalo se dati hvalospjev, zahvala Bogu. Nekad, to jest najčešće, nije jednostavno jednoj molitvi, jednom egzorcizmu se stvari ne rješavaju. Potrebno je nastaviti više puta dok se osoba ne oslobodi. Idem brzo prema kraju, dvije zadnje stvari. Prva, osoba koja je oslobođena od prisutnosti đavla treba nastaviti živjeti kreposan život. Nedavno u Rimu se dogodilo da jedan Hrvat koji je dolazio u Rim kod jednog poznatog egzorciste je bio potjeran. Zašto je bio potjeran? Zato što je svećenik toliko uloži truda, ne truda nego života svoga, posti, moli, proživljava đavolsko napadovanje kroz one udarce i što sam vam pričao, i u tom trenutku dođe osoba koja je oslobođena i vrati se doma i živi neuredno. I onda opet dođe, opet imam problem. Hajde doma više. I jednostavno, zadnje dvije stvari, kratke, ukoliko živimo kreposan život, ukoliko živimo ispovjeđeni u miru Bogom, dobro ispovjeđeni svi grijesi, sve moguće stvari koje se mogu raditi protiv nas, nemaju skoro nikakvog učinka. 80% bilo kakvih kletljivi, prokletstava, bilo čega drugoga, gotovo da možemo da dođe do nas i odbije se. Ukoliko ne živimo kreposan život, ukoliko živimo pogански, onda smo plodno tlo đavlu da se tamo manifestira. I druga stvar, ja ću vam reći, najveći egzorcizam. Najveći egzorcizam. Jedini egzorcizam koji 100% djeluje uvijek i u svakom trenutku jest sveta ispovijed.
jer u svetoj ispovjedi svaka osoba koja se ispovjedi svoju dušu daje Bogu. I tu đavao najviše gubi, i tu đavao riče, jer ne može ništa napraviti. Sveta ispovjed, najveći egzorcizam. I ukoliko to prakticirate, jedan put u dva tjedna, jedan put u tri tjedna, jedan put u mjesec dana, ne trebate se bojati. Hvala. Odakle njemu sve to? Pa sigurno nije iz ovih tvojih filmova. Zahvaljujemo Don Ivanu na predavanju, a sada slijedi razgovor s predavačem. Vi ćete i vi imati priliku postaviti nekoliko pitanja. No prije svega, slijedi film u produkciji Hrvatskog nadzemlja. Jesi sad gotova? Jesam. Uživajte. Započinješ još jednu vožnju na svakodnevnoj cesti života. Svim se silama trudiš da svoj život učiniš što boljim i što ljepšim. Sebi. Svaki trenutak ispunjavaš. Čime? Sve ono sa čime se susrećeš nosi sa sobom poruku. Zapamti, i šutnja je poruka. Koliko onda poruka sa sobom nosi sva buka oko tebe? Sve mi je slobodno, ali nije sve na korist. Sve mi je slobodno, ali sve ne ide na dobro. Nastavljaš vožnju. Želja za srećom sve je jača. Pametno biraj. U ponudi je autocesta i stranputica. Vrlo dobro znaš što svaka od njih sa sobom nosi. Nije sve za tvoje dobro i ne donosi sve sreću. Svoju želju pametno ispunjavaj. I ne boj se. Svaka autocesta započela je na stranputici. Na kamenitom tlu. Neka ti to uvijek bude misao vodilja. I polako. Počinješ vožnju u prvoj brzini na cesti zvanoj životni put. Sretno. Thank you.
Dobro večer, dragi mladi. Evo, stigli smo do drugog dijela našeg susreta u kojem ćemo još malo popričati s našim gostom predavačem. A ako i vi imate pitanje za našeg predavača, naše hostese šetaju po dvorani, pa slobodno napišite, a mi ćemo se potruditi na što više njih odgovoriti. Evo, don Ivane, dobro vam večer, dobro nam došli ovoga puta kao gost predavač. Evo, za početak, možete li nam reći zašto je egzorcizam danas tabu tema, kad je to stvarnost, nešto što nas okružuje i što se uistinu događa? A to je ono što sam na početku spomenuo, da u svijetu koji je izgubio osjećaj za nadnaravno, jedna takva rubna tema, tema u kojoj mi dolazimo do nekih limita, vidjeti čovjeka koji hoda po zidu, koji izbacuje čavle, koji govori tvoje grijehe ili ima nadnaravnu snagu, nije svakodnevnica. Željni smo na jedan način spektakla, mi smo željni Hollywooda i moram biti iskren, i ova publika večeras ovdje na jedan način pokazuje to. Željni smo spektakla, ali ono što je jako, jako važno za napomenuti, egzorcizam je uistinu ozbiljna stvar. Jako, jako ozbiljna stvar i ako mogu jedan savjet da nas dati u istinu, evo sve ove situacije koje, ima hrpa situacija koje ja nisam spomenuo, a koje mi svakodnevno prakticiramo, ja ću vam reći prva stvar, to je ajde džavlu, odnijate džava, koliko puta ste to čuli doma, koliko puta ste to čuli od svoje babe ili od svoje matere, ili da ne govori nešto drugdje, u susjede. Znači, Satana stoji tu i čeka kad će nas napast. I onda kad nas naši najdraži izruče, ajme, koliko puta smo u gluposti zazivali neke duhove na zabavama, tulumima, ne znam kako to izgledaju, kako izgledaju tulumi danas, znam kako su izgledali prije 30 godina, kad smo se nalazili, kako smo se rugali, i idemo mi nizom zazivati duhove. Da, horoskope, jer čitate, a ne, velečasni Ivane, čitamo horoskop. Ma je to samo onako malo pogledan, jer ne vjerujem vam ja u to, ali redovno pročitam svako jutro. I uistinu ima mnogo stvari koji kad se izložimo tome ne ide nam stvari u životu. I onda mislimo da je to zbog ovoga ili zbog onoga, ali igrati se sa zlom, igrati se sa Satanom je uistinu jedna ozbiljna stvar i on treba izbjegavati. A evo, ako primjerice svjedočimo takvim stvarima, normalno je da nas obuzme određeni strah. Pa koliko strah utječe na moguće opsjednuće? Ne treba se bojati. Jednostavno, može se suočiti sa situacijama koje nisu baš svakidašnje. Ja ću ispričati na moje osobno iskustvo. Ne znam je li osoba bila opsjednuta u tom trenutku kad sam susreo, ali mi je rekla stvari koje ona nije mogla znati. Jednostavno mi je došlo i u tom trenutku su se meni instinktivno odsjekle noge. Jer daleko od Splita, daleko kilometrima od Splita, osoba je počela spominjati meni neke drage ljude, nema, već nema šanse da zna. Niti ja znam tu osobu, ona je došla, sjela u moj ured, bila 15 minuta tu i otišla i spomenila je odakle meni mama dolazi, to je ono, u nekom kontekstu. Jednostavno reakcija je šok. Osjeću ti se noge, ali nakon nekog vremena, ono, moj Bog je pobjedio, ja znam za koga radi. I kako se ponašati u tom trenutku? Pa jednostavno pokušati se sabrati, biti normalan, onako skulirati se i nastaviti. Ono što je važno, što sam spomenuo, jednostavno smo preletili egzorcizam, u egzorcizmu nema razgovora sa Satanom. Egzorcistu se kaže da nema dijaloga. Jedino što se traži od njega da reče svoje ime, jer on pokušava. Satana je najinteligentniji biće. Ono najbolje zna teologiju, ono zna na pamet Bibliju, ono zna sve o meni. Pokušava me studirati, da me napadne, da gdje sam ja najslabiji. Evo, i u tom pogledu, ono, jednostavno, pokušati biti miran. A možemo li, odnosno na koje sve načine se mi možemo zaštititi od opsjednuće? Kreposan život. Znači, kreposan život, ja ću krenuti, ko su bili sveci? Sveci su bili ljudi koji su griješili i ispovijedali se. Koji su padali i dizali se. I ono što od nas se traži jednostavno jest
da živimo krepostan svet život i budemo li sveti, ne kažem bez grijeha, nego sveti, pokušavajući svaki dan biti Božji, evo, tad smo najzaštićeniji. Evo, ako govorimo o opsjednuću, kao što smo imali priliku vidjeti u uvodnom skeču, možemo li razlikovati opsjednuće i psihičku bolest? Jer sami ste isto, primjerice, rekli u predavanju da kod opsjednuća se to može očitovati i samoubilačkim mislima, koji isto može biti znak jedne psihičke bolesti. Možemo li razlikovati? I trebamo razlikovati i vjerujte mi da ljudi koji se bave egzorcizmom jako se surađuju sa ljudima iz medicine, psihijatrima, psiholozima, oni koji im mogu pomoći i koji mogu pomoći. Zašto? Zato što ukoliko ne razlučimo dobro o čemu se radi, kao da imate slomljenu ruku, a vi čovjeku dajete andole. Isto tako, ako idete kod psihijatra, osoba je ima problema sa opsjednuta, na isti način se događa. Znači, kako mi razlikovati? Mi ne trebamo ništa razlikovati. Ja ne trebam, ti, mi ne trebamo ništa razlikovati. To razlikuje onaj koji se s tim bavi. I jednostavno postoje oni elementi koji sam rekao, koji se manifestiraju. Kad se oni manifestiraju, još uvijek ne mora znači da je opsjednuta osoba. Nedavno je bio jedan primjer osobe koja je urlala. Zamislite sad vi ovdje da se netko digne i urla. Osoba je urlala za vrijeme svete mise. Nije bila opsjednuta. To su bili krici, ono ajme, sledi se krv. Ali osoba je imala samo jedne određene poteškoće, rane koje su progovorile. I zato, kad se stalo, kad se smirila, kad se razgovaralo, kad se uvidilo problem, kad se ušlo dublje, kad se ispovjedila, živjela kreposan život, onda se vidilo da su određene druge poteškoće koje su rješive, ali ne, jako, jako mali broj opsjednutih osoba. U redu, evo imamo jedno pitanje iz publike. Može li sretna osoba kao, na primjer, svećenik ili časna biti opsjednuti? Može. Može. Može iz razloga što, rekao sam vam da prva stvar sam napomenuo da Bog može dopustiti. Osoba može trpiti zato što je prihvatila Božji poziv da trpi. Druga stvar su magijski čini. Evo, vidite, ovaj čovjek o kojem smo pričali jest iniciran, zaražen u situaciji kad je imao 3-4 godine. To se manifestiralo. Pazite, on je išao na vjeronauk, on se pričestio, on se krizmao, on se crkveno vjenčao. I tek kad je sa svom suprugom otišao u samostan, neki obiteljski tečaj, tek tad je otkrio da ima problema. Evo, može li jedan svećenik biti izvrgnut tome kroz djetinjstvo? Osobito kroz neke, ja moram reći, ružne stvari što se mogu dogoditi nekome. Tako da, ovaj slučaj što sam pričao s postom, sad ste ispomocirali, on se u biti događao da je taj svećenik molio u samostanu. Rekao sam da su ga zvali iz kuće, zvali su ga i samostana da se vrati, zato što je bila jedna sestra koja je imala probleme. Evo, također ste u svojem predavanju rekli da je zadaća nas svih kršćana egzorcizam. Na koji način mi to možemo provoditi? Pa nije naša zadaća egzorcizam, naša je zadaća da smo upoznati s tim i da se oslobodimo, to jest da znamo gdje su zamke zloga. Ja vam svima od srca želim da nikad ne dođete ni blizu egzorcizmu ili takvoj nekoj situaciji. Koliko god to može biti zanimljivo i u ovom trenutku znatiželja može ljudska proraditi, uistinu je teško je to. Teško je i ono, nemojte googlati, tražiti. Nećete naći prave informacije, čak u obredniku novome stoji, iako ima jedan film od Amorta, otac Amort je bio jedan od najvećih egzorcista, nedavno je preminuo u Rimu, i ima sa titlovima hrvatskim, ok, to je službeno stavljeno, egzorcizam se ne smije snimati. Nikakve društvene mreže, nikakva situacija po novom obredniku ne bi smjela biti prisutna za vrijeme
evo, tog liturgijskog čina. Rekli ste u predavanju da postoji hijerarhija demona. Pa može li onda, sukladno tome, postojati različite vrste opsjednuća? Mogu li neka biti teža od drugih? Imamo različite vrste opsjednuća i različita mjesta. Pazite, imaju posebna mjesta gdje se može moliti egzorcizam. Evo, mi smo bili studenti i radnička mladež, bili smo prije 10 dana u Rimu i posjetili smo Svete skale. To su skale koje se vjeruje da je Konstantinova majka Sveta Jelena donijela iz Jeruzaleme i da je tamo Isus prolazio kad je išao na Golgotu. To je jedno od privilegiranih mjesta gdje su se vršili gdje se vršio egzorcizam. Znači, postoje određene kapelice, postoje određene gdje su relikvije, svaki egzorcist nosi određene relikvije svetaca, postoje sveci koji su, evo, koji su na egzorcizmu se pojavljuju. Pojavljuje se Sveti Ivan Pavao II, mnogi prepoznaju njegovu prisutnost, prepoznaje se Padre Pio, Sveti Otac Pio, prepoznaje se Don Bosco. I to su sveci koji, evo, koji dođu u trenutku egzorcizma i mole. I znate što? Ima netko koji jednostavno je nagazio đavla, Satonu, i taj lijek nam se nudi svaki dan. Satona ne može podnijeti prisutnost blažene Djevice Marije. Ne može podnijeti prisutnost Gospinu. I svaki put kad uzmete krunicu u ruke, kad molite krunicu, deseticu ili krunicu dnevno, bičujemo đavla. Jer to je molitva koja mu najviše zla nanosi. Gospa je svom poniznošću i svojim da, svom poslušnošću zgazila mu glavu. I to je ono što nam se daje kao lijek Marijina prisutnost u našem životu. Evo, približavamo se polako. Kraju imamo još jedno pitanje iz publike. Može li osoba samu sebe osloboditi? Opsjednuta osoba. Može li osoba sebe osloboditi? Ja vjerujem da ako dođe do opsjednuća, znači ako smo došli već u taj stadij koji možemo reći da je osoba opsjednuta, ne može. Kako osoba koja u jednom trenutku opsjednuća ne kontrolira svoje tijelo, to jest možda čak i ne zna šta se događa, može sebe osloboditi. Tako osoba koja gleda svoje tijelo i vidi njegovu reakciju i svjesna je toga, ali ne kontrolira njega, može sebe osloboditi. Zato postoji evo, ovaj službeni čin crkve i osoba je pozvana prije egzorcizma kreposno živjeti, pokušavati živjeti sakramentalni život, spovijedati se, pričešćivati se, ići na svetu misu, možda je učestalije nego redovna osoba. I nakon što bude oslobođena, mora nastaviti živjeti uredno, ne prepušta se grijehu, da se... Znate zašto? U jednom trenutku u evanđelju kaže Isus da šta rade zlodusi? Izađu iz čovjeka, lutaju po svijetu i pokušavaju se vratiti. I ako nađu pripremljen teren da se vrate, onda se vrate još više i još moćniji i prave veći nered nego što su pravili prije. Evo, hvala vam. Možete li za kraj poslati jednu poruku mladima? Poruka mladima, ovo mi tako izvuči. Pa ništa, evo, jednu stvar ću vam samo reći. Ukoliko se niste dugo vremena ispovjedili, ukoliko se mučite sa sumnjom, sa nevjerom, ukoliko ste izgubili povjerenje u crkvu, ukoliko ste izgubili povjerenje u službenike crkve, ukoliko ste daleko od crkve, došli ste večeras zbog znatiželje, vratite se, Gospodin je Bog milosrđa i ljubavi koji nas čeka u svetoj ispovjedi. Bog je milosrdni Otac koji kad se njegovo dijete vrati, nikad ne pita, ne postavlja pitanje. On nas grli, ljubi i čeka. Čeka da mu se vratimo. Evo možda u ovom, ako jedan poticaj ovog večerašnjeg predavanja, ne morate znati koje su vrste opsjednuća, kakvi đavli imaju, nemaju, koje vamo, tamo. Pripremite se za svetu ispovjed. Vratite se kući. Vratite se kući gdje vas neko čeka. Evo, Don Ivane, hvala vam što ste večeras bili s nama. Hvala vam još jednom što ste večeras bili s nama. Evo, dragi mladi, mi smo
stigli do kraja našeg razgovora sa predavačem, a sada ćemo pogledati još jedan film u produkciji Hrvatskog nadzemlja. Ili se još uvijek bojiš? Pa moram ti priznati, stvarno u početku sam se bojao, ali nakon cijele večeri i ovakvog predavanja, mnoge su mi stvari puno jasnije i više se ne bojim. Don Ivane, hvala. Nadamo se da vam je ova tema sada jasnija i da se niste prepali, kao neki. Uglavnom, za kraj nam ostaju obavijesti i donacije, a poslije toga slijedi meditacija. Uživajte! Obavijesti. Misa mladih održat će se u petak u konkatedrali Svetoga Petra s početkom u 20.30 sati. Predvodi je Don Edvard Bunda na temu Duša i srce neka djeluju. Na web stranici skac.st otvorene su prijave za nekoliko događaja. Planinarski križni put održat će se na Pelješcu 25. i 26. ožujka, točnije sljedeći vikend. Na uskrsni ponedjeljak 10. travnja hodočasti se u Međugorje. Organizira se prijevoz na veliki molitveni dan Progledaj srcem, neka vatra siđe u Areni Zagreb 27. svibnja. U srpnju započinje 17 dana hodočašća. Skac i pastorali vode na svjetski susret mladih u Lisabonu. Hodočašće će trajati od 27. srpnja do 9. kolovoza. Ali to nije sve. Naš današnji predavač, studentski kapelan Don Ivan Terze, sljedeći vikend organizira korizmene duhovne vježbe u Šutnji za studente i radničku mladež u Međugorju od 24. do 26. ožujka. Informacije o prijavi možete pronaći na njegovom Instagram profilu. Također, svakog je četvrtka u 21 sat na Visokoj klanjanje za mlade, a utorkom u 20.30 sati studentski vjeronauk. U tijeku je ciklus predavanja 7 glavnih grijeha, a sljedeći utorak, 21. ožujka, posljednji je od njih. Naša suradnja s Verbumom se nastavlja. Kao i prošli susret, nudimo vam popularne naslove po promotivnim cijenama. Sve knjige koje nedostaju na vašim policama možete pronaći na izlazu iz dvorane. Sljedeći susret Hrvatskog nadzemlja održat će se 19. travnja na temu Snaga riječi. Dragi mladi, ovime završavamo i ovaj rođendanski susret u produkciji Hrvatskog nadzemlja.
Iskreno se nadamo da smo vam uspjeli popuniti rupe u znanju, obrazložiti i rastumačiti sve nedoumice koje ste eventualno imali i da smo prije svega pomogli da pređete moguće strahove vezane uz ovu temu. A sada, ispunjeni duhom, poslušajte koliko dobrog ste učinili na prošlom susretu na kojem smo skupljali za šestoročlanu obitelj iz okolice Mostara. Skupili smo 605 eura, te prenosimo riječi zahvale i molitve svima vama. A na današnjem susretu smo odlučili skupljati također za šestoročlanu obitelj koji su nažalost podstanari. Imaju dvije djevojčice i dva dječaka. Najmlađa djevojčica ima teških zdravstvenih problema, te sukladno tome ide na snimanje mozga. Stoga vas molimo da svi zajedno olakšamo ovoj obitelji život u ovo korizmeno vrijeme, te da i oni osjete snagu zajednice koju svi zajedno ovdje činimo. Također vas podsjećamo da svoje priloge možete ostaviti u kutijama koje se nalaze na lijevoj i desnoj strani na izlazu iz dvorane. Od srca se zahvaljujemo u ime ove obitelji te u ime Hrvatskog nadzemlja. Prije nego što završimo, ja vidim da je bilo hrpa pitanja i svi oni koji imaju nekakva osobna pitanja mogu me potražiti na Visokoj. Vidim da ste postavljali pitanja između razlike Sotone i Lucifera, o tome ćemo u drugom dijelu ovoga, ne daju drugi dio. Ne daju. Dobro, evo, sve su rekli i sve reklame. Evo, ja pozivam sada Don Tomu i mlade iz Hrvatskog nadzemlja, njima je danas rođendan, da ih zapjevate. Dok oni idu s pozornice, to jest dođu sve da se slikaju. Šta vi mislite kad nagazite đavla da ćete ostati proći lišo? Nećete. Pitajte ih šta im se događalo od kad su objavili ovu temu. Prema tome, svaki put kad uđete u bitku sa zlom, morate malo platiti. Platite. Ali mi znamo ko je pobjedio, pa evo, večeras zadnjih svih jedna zdravo Marija prije nego što budete išli leći. Još jedan pljesak. Ne boj se, jer ja sam te otkupio. Imenom sam te zazvao, ti si moj. Moj gospodine, kako je lijepo što opet mogu reći, tvoj sam. O, kako sam bio slijep, a slijepo ga je lako zavesti. Odbacio sam te, odgurnuo od sebe. Satvorio ti vrata svoga srca. Tražio sam sreću tamo gdje te nije bilo. Po smetlištima gdje se nakuplja samo laž i jeftini sjaj. Tamo me našao on,
pali anđeo, onaj koji ti je prvi okrenuo leđa. O kako sam bio prevaren. Dao si mi slobodu i ja sam izabrao tamu. Izabrao sam ono mjesto koje je hladno, jezivo, prazno, gdje nema mjesta za ljubav. Gospodine, nisam bio ni svjestan gdje sam. On me tamo držao zarobljenog. Najviše boli nanosio ti je time što nisam bio tvoj, gospodine. Dugo sam tonuo ispunjen nemirom i tek kad mi je tijelo zatresao udarac od dno, probudio sam se i shvatio istinu. O, kako sam tada zaplakao. Kako sam htio ići doma k tebi. A ti, moj Isuse, strpljivo si se borio za moje srce. Pronašao si me. Bilo me je sram, a ti si mi samo rekao, ljubljeno moje dijete, radovao si se što sam opet tvoj i što sam se vratio na izvor ljubavi. Snago moja i zaštito, sin tvoj bijaše izgubljen i nađe se. Oslobođen sam. Čvrsto me privini uza se i više nikada ne puštaj. Ne daj me, gospodine, jer ja sam tvoj i ti si moj. Gospodine, rekao si, u svijetu imate muku, ali hrabri budite. Ja sam pobjedio svijet. Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li u ovo? Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga.